Apsolutno. Slučaj HEP, dakle koliko je sad već mjeseci prošlo, još uvijek, dakle premijer koji je tada još, krajem 6. odnosno početkom 7. mjeseca, najavio da radi analizu i istragu šta se dogodilo u HEP-u, niti od analize, niti od istrage nismo dobili niti jednu informaciju. Pri tome Barbarić je još uvijek na čelu HEP-a. Ono što za sada o njemu potvrđeno znamo, što su potvrdile državne institucije, jest da čovjek nezakonito gradi i da ne postupa po nalogu državnog inspektorata. To znamo, to je utvrđeno, ali tako. Za njegovu upletenost u aferu Plin za cent, to će i istražna tijela potvrditi. Međutim, vrlo je jasno da postoji minimalno neka njegova politička, odnosno profesionalna odgovornost zbog afere koja se dogodila. E sad, recite vi meni, koju poruku građanima ove zemlje premijer šalje kada na čelu jedne od najvećih javnih tvrtki u Hrvatskoj ostavlja čovjeka koji dokazano nezakonito gradi i dokazano odbija postupati po nalogu državnog inspektorata? Koja je to poruka svim onim drugim koji hoće bespravno graditi? Pa da grade. Da grade. Jer ako su dovoljno umreženi, ako imaju dovoljno zaleđe, onda će se izvući. Da pače, ne samo da će se izvući možda s bespravnom gradnjom, nego će pritome i biti na čelu velikih javnih kompanija. Jer o tome se zapravo ovdje radi. On je trebao maknuti Barbarića već zbog toga. Već zbog nezakonite gradnje. I ovo što on govori, da on čeka nalaze, istraga, analiza i tako da, to je glupost. Mislim, pa to uopće se ne trebamo time baviti. Treba ga pitati koju poruku šalješ građanima kada na čelu javne tvrtke ostavljaš osobu koja odbija postupati po zakonu i koja odbija postupati po nalogu institucije nadležne za provedbu tih zakona. Koja je to poruka?